Život je neprekidni niz trenutaka koji prolaze brzo, često ostavljajući nas zarobljenima u prošlosti ili zamišljenima u budućnosti. Međutim, ključna umjetnost življenja leži u sposobnosti da budemo prisutni u sadašnjem trenutku. Šta znači zaista živjeti u sadašnjem trenutku? To je pitanje koje se provlači kroz filozofiju, duhovnost i psihologiju. U ovom videu istražit ćemo značenje življenja u sadašnjem trenutku i kako to može obogatiti naše živote. U današnjem svijetu, gdje je tempo života često brz i nepredvidiv, lako je izgubiti se u mislima o prošlosti ili budućnosti, zanemarujući tako moć i ljepotu sadašnjeg trenutka. Međutim, umjetnost življenja u sadašnjem trenutku donosi duboku unutarnju harmoniju i smirenost. Da bismo zaista živjeli u sadašnjosti, potrebno je usvojiti određene principe i prakse koje nam pomažu da budemo svjesni, prisutni i zahvalni za trenutak koji trenutno proživljavamo. Prvo i najvažnije, bitno je naučiti prakticirati svjesnost. Prakticiranje svjesnosti zahtijeva vježbu i posvećenost. Početak može biti izazovan jer naš um često luta i lako se ometa mislima o prošlosti ili budućnosti. Međutim, svjesnost nam omogućava da postanemo svjesni tih ometanja i da se vratimo u sadašnji trenutak. To možemo postići kroz jednostavne tehnike poput fokusiranja na disanje ili osjetila. Kada prakticiramo svjesnost tokom svakodnevnih aktivnosti poput hodanja, tuširanja ili čišćenja, postajemo svjesni detalja koji su inače mogli proći neopaženo. Također, možemo primijetiti kako naše tijelo reagira na različite situacije i kako se naše misli mijenjaju. Ključno je razumjeti da svjesnost nije samo odsustvo misli, već i sposobnost da se promatraju i prihvataju misli koje dolaze i prolaze. Kroz prakticiranje svjesnosti postajemo otporniji na stres i anksioznost jer smo sposobni prepoznati i otpustiti negativne misli koje nas opterećuju. Uz to, svjesnost nam omogućava da razvijemo dublju povezanost sa sobom i sa svijetom oko nas. Kada smo potpuno prisutni u sadašnjem trenutku, možemo osjetiti veću zahvalnost i ljubav prema životu. Ovo nas čini otvorenijima za ljepotu koja nas okružuje i omogućava nam da živimo život punim plućima, svjesni svakog dragocjenog trenutka. Drugo, važno je prihvatiti sadašnji trenutak onakav kakav jest. To znači prihvatanje svih emocija, bez obzira da li su pozitivne ili negativne. Umjesto da se borimo protiv njih ili ih potiskujemo, možemo ih osvijestiti i prihvatiti kao dio ljudskog iskustva. Prihvatanje sadašnjeg trenutka oslobađa nas od tereta prošlosti i strepnji za budućnost, dopuštajući nam da živimo slobodnije i autentičnije. Prihvaćanje sadašnjeg trenutka predstavlja ključni korak ka unutrašnjem miru i ispunjenju. Kada smo u stanju prihvatiti sve emocije koje se pojavljuju u sadašnjem trenutku, bez obzira da li su one pozitivne ili negativne, oslobađamo se tereta prošlosti i strahova za budućnost. Umjesto da se borimo protiv tih emocija ili ih potiskujemo, možemo ih osvijestiti i prihvatiti kao prirodan dio ljudskog iskustva. Prihvatanje sadašnjeg trenutka ne znači da se slažemo sa svim što se događa ili da odobravamo sve što osjećamo, već znači da se otvaramo za iskustvo onakvim kakvo jest, bez suvišnog otpora ili prosuđivanja. Kroz prihvatanje, postajemo svjesni svojih misli, emocija i reakcija, što nam omogućava da ih bolje razumijemo i kontroliramo. Ovo nas oslobađa od tereta emocionalnog vezivanja za prošlost ili strahova za budućnost, dopuštajući nam da živimo u sadašnjem trenutku punim plućima. Kada prihvatimo sadašnji trenutak onakvim kakav jest, osjećamo se oslobođenima i autentičnima, jer se ne opterećujemo nepotrebnim brigama ili žaljenjem za prošlim događajima. Umjesto toga, možemo se fokusirati na ono što možemo kontrolirati u ovom trenutku i načine kako da napravimo pozitivne promjene u svojim životima. Prihvatanje sadašnjeg trenutka oslobađa nas od tereta prošlosti i strepnji za budućnost, čineći nas slobodnijima da živimo ispunjen i autentičan život, korak po korak, u trenutku po trenutak. Treće, važno je prakticirati zahvalnost. Svaki dan možemo pronaći barem nekoliko stvari za koje smo zahvalni u sadašnjem trenutku. To nas podsjeća na bogatstvo i ljepotu života koji imamo, čak i u trenucima izazova i poteškoća. Zahvalnost nas čini otvorenijima i prijemčivima za ljubav, radost i blagoslove koji su već prisutni u našim životima.
Prakticiranje zahvalnosti je ključni element življenja u sadašnjem trenutku. Svjesnost onoga što imamo i osjećaj zahvalnosti za to obogaćuje naše živote na mnogo načina. Svaki dan, bez obzira na okolnosti, možemo pronaći barem nekoliko stvari za koje smo zahvalni u sadašnjem trenutku. Prakticiranje zahvalnosti postiče nas da prepoznamo i cijenimo male radosti i blagoslove koji nas okružuju, čak i u najmanjim stvarima. To nas osvještava o bogatstvu i ljepoti života, čak i u trenucima izazova i poteškoća. Umjesto da se fokusiramo na nedostatke ili ono što nemamo, zahvalnost nas usmjerava na ono što već imamo i čini nas otvorenijima i prijemčivima za ljubav, radost i blagoslove koji su već prisutni u našim životima. Kroz prakticiranje zahvalnosti, postajemo svjesni obilja koje nas okružuje i razvijamo dublju povezanost sa svijetom oko nas. Ovo nas čini sretnijima i ispunjenijima, jer smo svjesni blagoslova koji nam se pružaju svakodnevno. Zahvalnost također pomaže u jačanju pozitivnog stava prema životu i otpornosti na izazove s kojima se suočavamo. Neka zahvalnost postane svakodnevna praksa koja nas podsjeća na ljepotu i bogatstvo života, čak i u najtežim vremenima. Kroz kontinuirano prakticiranje zahvalnosti možemo transformisati našu percepciju svijeta i živjeti ispunjeniji, sretniji i autentičniji život u sadašnjem trenutku. Konačno, živjeti u sadašnjem trenutku zahtijeva vježbu i predanost. Nije lako promijeniti navike uma koje su se godinama formirale, ali sa svakodnevnim vježbanjem možemo postići velike promjene. Bitno je biti blag prema sebi i ne očekivati savršenstvo od sebe odmah. Svjesno prakticiranje prisutnosti, prihvatanja i zahvalnosti postepeno će postati prirodan dio našeg života, omogućavajući nam da u potpunosti iskusimo ljepotu življenja u sadašnjem trenutku. U svakom trenutku, sadašnjost je jedino mjesto gdje možemo zaista biti. Kada naučimo da budemo prisutni u ovom trenutku, otvaramo vrata dubljem razumijevanju sebe i svijeta oko nas. Kroz prakticiranje svjesnosti i prihvatanja sadašnjeg trenutka, možemo osloboditi sebe od tereta prošlosti i anksioznosti budućnosti. Živjeti u sadašnjem trenutku ne znači ignorisati prošlost ili odustati od planiranja budućnosti, već jednostavno znači biti svjesni i zahvalni za ono što imamo sada. To je put ka istinskom miru, radosti i ispunjenju u životu.